U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ, smirno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moje prečista majko, Sveti Josipe moj oči i gospodar, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Danas slavimo blagdan anđela čuvara i slavimo jednu godišnicu utemeljenja opusa Dei. To je dan kad naš otac, Sveti Jose Marije, je primio prosvjetljenje o Božjoj volji za život, što je Bog htio od njega. Nekoliko godina je naš otac molio Domine ut videm, Domine ut sit, Gospodine, daj da progledam, daj da vidim što ti hoćeš od mene. I također, Gospod, daj neka bude ono što Gospodin hoće, ono što je volja Božja. I tog dana dok je učinio nekoliko dana duhovne obnove u Madridu i dok je u svojoj sobi uredio bilješke koje je napisao sa tim nadahnućima koje je primio od Boga, Gospodin mu je pokazao što treba biti Božje dijelo. To ime Opus Dei, iako naš otac je govorio o Božjem dijelu od početka, to ime dolazi kasnije, ali stvarnost je bila prisutna tog dana. Naš otac je kleknuo i zahvalio se Bogu dok je slušao zvoniti u crkvi Gospe od anđela, koja je bila susjedna župa, i nije zaboravio taj zvuk zvona, koji je jedan poticaj za vjernost i za predanje Gospodinu i za donijeti odluku da će predati cijeli svoj život za ispuniti ovu zadaću koju Gospodin je odlučio za njega. Dobro, mi danas hoćemo učiniti našu molitvu i prije svega zahvaliti se Bogu, jer vjernost našeg oca svom pozivu je bila i nastavit će biti plodonosna. Naš otac je bio ovo zrno žita koje pavši na zemlju je umro. I onda je donijelo obilati plod. Jer naš otac je bio vjeran, vjerno sredstvo koje Gospodin je izabrao za utemeljiti Opus Dei. Po zagovoru Blažene Djevice Marije, naš otac je bio vjerno sredstvo u Božjim rukama. Pa i mi želimo također biti vjerni kada slavimo godišnicu dijela. To je za sve nas jedan poziv na vjernost. Takav otac, takve djeca. Bilo bi lijepo da i u dijelu se ostvaruje ovo što kaže narod kad govori da plod
ne padne daleko od stabla. Život našeg oca je bio plodonosan. Neka plod ne padne daleko od stabla. To znači neka budemo mi vjerni kao naš otac. I zato molimo Boga za pomoć, jer to nije u istinu naše dijela, nego to je prije svega dijelo Božje. U istinu ne smijemo zaboraviti da Opus Dei je dijelo Božje, nije naše dijelo. I toliko puta stvari ne idu tako dobro, jer mi previše računamo na sebe i na svoje snage. I trebamo više se oslanjati na Boga. I možda razmišljati, dijelu Božje nije dijelu eskrive, kako naš otac je rekao, nego dijelo Božje. I takođe nije ljudsko dijelo, dijelo Božje. Pa mi smo tu, ali smo tu u prolazu. Dijelo Božje ostane. Ono što je bitno je da budemo vjerni, da dopuštamo da Gospodin djeluje. Nije toliko važno ono što mi učinimo, nego ono što dopuštamo da Bog učini preko nas. Nije toliko važno koliko mi smo aktivni, nego koliko, nije toliko važno koliko radimo, nego koliko smo spremni za primati od Boga. I zbog toga ne toliko je važno ono što mi učinimo, nego ono što dopuštamo da Bog učini u nama. Nije važno ono što mi radimo, nego ono što dopuštamo da Bog radi u nama i preko nas. Takav je život svetog Hoze Marije, koji se trudio. To je jasno, naš otac je bio u istinu vjerno sredstvo, on se je trudio, on se je žrtvovao, on se je molio, on učinio sve što je mogao učiniti. Toliko da je mogao reći Gospi, smatram da ne mogu činiti više. Monstre te se matrem, pokaži se majkom i nemoj mi reći da pokažem da sam sin, jer sam učinio sve što sam mogao učiniti. To je naš otac rekao. Ja mislim da nitko od nas ne može, ne smije tako reći. On je to rekao u svojoj sinovskoj molitvi, Majci Božjoj, u Guadalupi, u Meksiku. Trudio se, ali ponavljam, najvažnije nije ono što on učinio, nego ono što Gospodin je učinio i nastavlja učiniti. I danas mi se zahvaljujemo Gospodinu i molimo da nas blagoslovi, da pomogne, da i mi budemo vjerni. Zato računamo na pomoć anđela čuvara, jarkanđela. To mislim da je jedna ideja koja nas prati. I znamo kako ova pobožnost je bila toliko draga svetom Hoze Mariji. Crkva moli ovako: Bože, u svojoj neizrecivoj providnosti daješ nam svoje anđele za čuvare. Daj da nas oni trajno brane svojom zaštitom, te se jednom u društvu s njime zauvijek radujemo u nebesima. U istinu mi molimo da anđeli čuvari u istinu nas trajno brane svojim zaštitom ili svojom zaštitom. Trebamo pomoć, jer mi sami ne možemo ništa. I to može biti jedna ideja. Naš otac je bio uvjeren u tome. Čovjek sam bez Božje milosti, bez Božje pomoći ne može ništa.
prenosim riječi Patre Marke Glogovića. Pročitajte, slušajte. Zove me mladio ženjeni otac jednog djeteta, te plače. Kako je drugo dijete prebrzo došlo i njegova se supruga sprema na abortus. Vapi da mu pomognem, da ju uvjerim kako je to veliko zlo i kako nema razloga da se takvo što učini. Tražim i dobivam njezin broj i s njegovim dopuštenjem zovem suprugu. Kroz dva puna tjedna svako smo se malo čuli, a ja sam joj pokušao objasniti čudu i blagoslov i tajnu i dar života. S teološke, filozofske, ekonomske, političke, medicinske, biblijske, antropološke, apologetske i svake druge strane. Slušala je, nešto prihvaćala, nešto osporavala. No na kraju svega šalje mi poruku. Hvala na svemu. Ja sutra ipak idem u bolnicu. Oprostite mi, jednostavno nisam spremna na drugo dijete. Kleknuo sam i upitao se, u čemu sam pogriješio? Zašto nisam mogao doprijeti do te majke, koje priznaje kucanje još jednog srdačca u sebi, ali ga ne prihvaća? Nisam se ipak predao. Nazvao sam nekolicinu vjernih vjernika i zajedno smo organizirali noćno bdijenje. Baš smo žestoko slavili i plakali pred Bogom. Slamali smo srce u vapaju, tražeći ga da on na svoj način i u svoje vrijeme spasi ovo svoje najmanje dijete, te sve one koji ga ne žele. Jer očito moje riječi ili nisu bile i njegove, već samo moje, ili mi je kroz ovu priliku gospodin htio otkriti i nešto dublje i veće. Naprimjer, to da previše stavljam na svoju pamet i uzdam se u svoje iskustvo i talente više nego u njega. I što se dogodilo? Ujutru me zove majka. Te mi je sva potresena priča kako se uputila u bolnicu s novcima. No, na samom izlazu iz stana, kaže joj sinčić, mamica, sanjao sam da ću dobiti seku. Kad ćeš mi roditi seku? Žena se zabetonirala na vratima, znajući da nitko nije znao za trudnoću, osim muža. Te potpuno sigurna kako se o bebi nije pričalo pred malenim sinom, koji u ostalom i ništa ne bi shvatio zbog svoje dobi. U trenutku je prihvatila znak i glas Božji upućen preko djeteta, te mi je javila kako joj je sada sve jasno i pita na koji račun udruge može uplatiti novce. 1800 kuna. Cijena života nevinoga, određena za pobačaj. Meni je trebalo dva tjedna. Gospodinu dvije minute. Još jedan mi je pokazao kako ja trebam ozbiljno moliti, a on će ozbiljno raditi. Zar to nije čudo? Imamo pravo na ovakva čuda. Gospodin nam je blizu. Podučava nas i podupire, krijepi i vodi blago njegovima. Treba mu ozbiljno moliti, on će ozbiljno raditi. Tako je učinio naš otac. Ozbiljno molio i ozbiljno radio, ali uvijek je dao prioritet molitvi. I zbog toga je rekao da u Opusu Dei pokušavamo pretvoriti svoj rad
u molitvu. Pokušajmo mi također uhvatiti ovaj duh, raditi kao da sve ovisi samo o nama, ali moliti jer sve ovisi o Bogu. Danas također u svetoj misi ćemo čitati psalam koji govori anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojima. Uistinu, trebamo se zahvaliti gospodinu. U evanđelju danas je također jedno predavanje o poniznosti. Poniznost je ovo, nismo važni mi, nego važan je gospodin. To je poniznost. Poniznost, kako kaže Papa Franjo, je znati da ja nisam Bog. Poniznost je razmišljati kako je ponizan naš anđeo, jedan knjez nebeske vojske, koji dolazi služiti malom stvorenju, kako smo mi, koji je tu, kraj nas, uvijek na raspolaganju, za pomagati. Ti što prebiveš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci gospodinu, zaklone moji, utvrdo moje, Bože moj, u koga se uzdam? Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova štit i obrana. Nećeš se bojati strašile noćnove, ni strelice što leti danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što hara opodne. Neće te snaći nesreća, nevolja se neće prikučiti šatoru tvojemu, jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojima. Ovako psalam objasni ulogu anđela čuvara u našem životu. Neće te snaći nesreća. Što je sreća? Ne znam, ali sreća možda je način kako Bog djeluje i ne ostavlja potpis. Na primjer, kada jedan student govori da je imao sreću na ispitima, pa možda Bog je djelovao i nije potpisao. Lijepo je slušati, neće te snaći nesreće, to znači Bog djeluje, Bog te čuva, nevolja se neće prikučiti šatoru tvojemu, jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojim. Mi trebamo anđele čuvare. Trebamo pomoć anđela čuvara. Zbog toga kako je lijepo moliti anđele čuvaru mili, svojom snagom me zakrili. Prema Božjem obećanju čuvaj mene, noć danju, osobito pak me brani, da mi duš grijeh ne rani. A kad s ovoga svijeta pođem, sretno da u nebu dođem, da se ondje s tobom mogu vijekom klanjat dragom Bogu. Lijepa i pobožna molitvica. Ovo govori gospodin, šaljem evo svog anđela pred tobom, da te čuve na putu i dovede te u mjesto koje sam priredio. Poštuj ga
i slušaj glas njegov. Tako trebamo mi se ponašati prema anđelu čuvaru. Ne buni se protiv njega, jer vam neće opraštati prekršaje. Tamo je ime u njemu. Ako ga budeš vjerno slušao i budeš vršio sve što sam naredio, ja ću biti neprijatelj tvojim neprijateljima i protivnik tvojim protivnicima. Anđeo će moj ići pred tobom i dovesti te do Amorejaca, Hetita, Perižana, Kanaanaca, Hivijaca, Jebusejaca, da ih uništim. Uloga anđela čuvara. Ponekad sam slušao da kada gospodin u knjizi Izlaska govori ovako narodu, naravno, ovo što piše je napisano. Šaljem anđela svoga. To znači da anđel ide pred narodom i vodi ga. Ali također tu je Mojsije. I Mojsije je kao neki anđel koji vodi narod i koji će u istinu zapovjedati, koji će donijeti prave odluke da gospodin uništi neprijatelje. Gospodin također je poslao anđela koji ide pred nama. I to je Sveti Rozemarija. Sveti Rozemarija također u našem životu može imati jednu ulogu kao anđeo čuvar. Jer nas vodi, nas čuva, zagovara nas, prati nas, brine se za nas. Sada s neba pomaže nama još više nego što je pomogao ovdje na zemlji. Brine se da mi budemo vjerni svom pozivu, da budemo ustrajni. Pa i to možemo također razmišljati danas. Dobro je da zazivamo pomoć našeg utemeljitelja. Sveti Pavao VI je ovako savjetovao blaženom Alvaru u prvoj audijenciji s njim nakon što je naš otac umro. Stavite se u Božju prisutnost i kada budete trebali odlučiti nešto, mislite što bi utemeljitelj učinio u mom mjestu. Pa tako ćete dobro voditi dijelo opuzde, a i mi također. Stavimo se u Božju prisutnost i razmišljajmo što bi učinio Sveti Rozemarije u ovom trenutku, u mojem mjestu, kako bi reagirao, kako bi govorio, kako bi savjetovao, kako bi riješio ovaj problem. I molimo anđela čuvara za pomoć, da možemo dobro je postaviti to pitanje, ali onda trebamo ne samo postaviti pitanje, nego djelovati i za to trebamo pomoć Svetog Rozemarije, koji u istinu nama pomaže. I svi mi imamo puno iskustava u tome, ali trebamo i pomoć anđela čuvara. Anđel čuvar nas čuva i koliko puta smo mi sigurno doživjeli da anđel čuvar nas je čuvao. Na putu, u vožnji, na primjer, na ulici. Ponekad možda smo izbjegavali neku nesreću ili smo, ne znam, se spasili u nekom trenutku i mislim slučajno. Ne slučajno, nego anđel čuvar. Trebamo se zahvaliti Bogu i moliti anđela čuvara za pomoć. Anđel čuvar je važan
u borbi protiv neprijatelja, protiv Sotone. Sotona je moćan neprijatelj, kako znamo i kako također iskusimo. Anđeo čuvar je tu da borba bude za nas, možemo reći. Bez anđela čuvara ne bismo mogli pobjediti. Božja milost je dovoljna, ali ipak Gospodin je odlučio, neću samo dati svoju milost, nego ću staviti jednoga anđela kraj svakoga čovjeka od trenutka začeća da ga zaštiti, da ga čuva. U istinu, anđeo čuva nas na putu i treba nas dovesti u mjesto koje Gospodin je priredio za nas. U domu oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, ne bih rekao, idem vam pripraviti mjesto. To je ono što anđeo čuvar treba učiniti. Voditi nas u nebu. Pratiti nas u vlaku života. Život je kao putovanje u vlaku. Pa nadamo se da ćemo stići do kolodvora. I da ćemo na putu, dobro, malo napuniti svoju prtljagu. To je jedno zanimljivo putovanje. Ne ulazimo s prtljagom, nego skupljam prtljagu na putu. I kada izađemo, onda izađemo s prtljagom za ići u nebo. To je glavni kolodvor za nas. Ali anđeo čuvar je onaj koji nas prati i čuva i pomaže da skupljamo prtljagu za ulaziti u nebo. Nemojmo zaboraviti takođe nešto što govori crkva. Treba znati da riječ anđeli jest naziv za službu, a ne za narav. Jer ti sveti duhovi, nebeske domovine, uvijek su duhovi, ali ne možemo ih uvijek zazivati anđelima, jer oni su anđeli samo onda kada se preko njih nešto najavljuje. Oni što javljaju neznatnije stvari, zovu se anđeli. A oni što javljaju ono najviše zovu se arkanđeli. Pa i mi uvijek zazivamo pomoć arkanđela. Molimo sveti Mihael, moli za nas, sveti Gabriele, moli za nas, sveti Rafaele, moli za nas. I molimo također anđelima čuvarima za pomoć. Jer trebamo tu pomoć. Anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putovima tvojim. Na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Anđeli će nama pomoći protiv napasti. I anđeli će nam pomoći da ne izazivamo napasti. Znamo kako napast nije grijeh. Napast je prilike za pokazati da smo vjerni gospodinu, ali može se izazivati i napast. Možemo mi biti uzrok napasti i to nije dobro. Onda neka anđeo čuvar nam pomogne da se borimo protiv napasti, ali također da ne izazivamo napasti. Jer onda ćemo se boriti, ali bolje se boriti na početku. Bježati od napasti, kako je također Sveti Jose Marije rekao, bolje bježati. Dobro, završimo ovu meditaciju, zazivamo našu majku Mariju za pomoć. Danas možda posebno mislite kako Marije je kraljica anđela. I ona također se zauzima za nas. Posebno tijekom svete mise,
Marije je kraj nas i pomaže nam da se otvorimo za primiti Božju milost. Kako smo rekli već tijekom meditacije, nije toliko važno ono što mi učinimo, nego kako primamo Božju milost, kako se otvaramo za primiti ono što Bog ima za nas. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.